Bez obzira na činjenicu da su ove opake bolesti vrlo čest uzrok smrti, pozivi na preventivno djelovanje još uvijek se ne shvaćaju dovoljno ozbiljno. Rak dojke u ovom trećem ciklusu ispod 50%, htjeli bi da taj odaziv naravno bude 60-70%. Ono što definitivno nismo zadovoljni, to je sa odazivom na rano otkrivanje raka debelog crijeva. Taj odaziv je negdje na razini 20%. A na prvi ciklus na rano otkrivanje raka grlića maternice je odaziv svega negdje 7-8%. Stoga se Zavod za javno zdravstvo u sklopu akcije Ministarstva zdravlja pod nazivom Za zdravlje danas svim silama trudi promovirati mogućnosti jednostavnog i besplatnog pregleda. U tome im pomažu udruge poput Udruge Nada koja okuplja žene operirane od raka dojke. Zaista vrlo žalosno da su naše sugrađanke bilo koje dobi životne, ali najžalosnije u onoj dobi u kojoj su najviše podložne oboljevanju od raka dojke, nezainteresirane za preventivu. Mi ih bukvalno moramo loviti ulicom ako smo na akciji ružičasta vrpca ili narcisi. Ružičastu vrpcu ne žele prikvačiti, boje se kao da će se one sad od nas razboliti. Ta niska svijest o zdravlju, o važnosti preventive, jako boli, jako smeta, pogotovo nas koji smo to prošli, koji znamo tu važnost, jer bolest, kažem, što se ranije otkrije i mogućnost je preživljavanja, ne onog petogodišnjeg, nego i višegodišnjeg je veća. Preventivne preglede debelog crijeva posebno zagovaraju u udruzi ILKO. Na vrijeme otići, na vrijeme otkriti i na vrijeme se liječiti, onda je to jedan zagarantiran uspjeh da ćete ne više ozdraviti, ali biti ponovo prizdraviti i biti ponovo osjećati se onako. Ja sam to napravio prije 3 godine i stvarno sam i na vrijeme otišao i nikakvih problema poslije toga nisam imao. Osjećam se kao i prije operacije. Akciju podržava i Opća bolnica dr. Josip Benčević u kojoj ističu da razlog za neodazivanje ne treba biti strah od pregleda jer metode su uistinu jednostavne. Tako da ovi jednostavni testovi koje u ime ministarstva i nacionalnog programa za rano otkrivanje provodi Zavod za javno zdravstvo, treba ih podržati, odraditi, jer na taj način se jedino može postići cilj, a to je da u roku od 5 godina se smanji smrtnost ovog značajnog zdravstvenog problema za 15%. Pozivaju na to i čelnici Brodsko-posavske županije, također partneri u ovom projektu koji ističu da su spremni svojim primjerom ukazati na važnost odaziva na preglede. Ja ću se sigurno odazvati na preglede jer znam da je rano otkrivanje bolesti poput tumora debelog crijeva ili mamografija kao metoda otkrivanja raka dojke, da je to vrlo bitno i da je u stvari rano otkrivanje na određen način jamac za uspješnije liječenje. Ljudi se nerado odazivaju. Svi smo takvi, svi se bojimo na neki način, ali mislim da su one jako bitne. Pozivam sve naše sugrađane da se odazovu jer zdravlje nema cijenu, a rano otkrivanje raka i dojke i debelog crijeva i grlića maternice je sigurno pretpostavka za izlječenje. Stoga evo pozivam sve naše sugrađane da se odazovu. 100 otkrivenih slučajeva raka dojke i 20 debelog crijeva i kod slabijeg odaziva na nacionalni program u našoj županiji svjedoče da razloga za to itekako ima. Stoga, kako ime akcije kaže, za zdravlje danas.